Ćao, dobrodošli na moj kanal. Evo danas se nalazim u etno selu Stara Čivija, ovdje na Uni, pored Dubice, tačnije u Donjoj Gradini. Vidjet ćete jako lijepo etno selo, sve ću vam to lijepo snimiti, uživajte, ćao! Evo vidite, ovdje imaju stolovi ovdje kraj Une, a ima i platforma odakle se može i kupati. Evo vidite, ovdje imaju stolovi za sjediti. Vidite, platforma odavde se može skakati u Unu. Evo skakaonica. Super, super lijepo. Evo vamo dole ima i plaža. Može se tu sunčati, kupati se. Super, super lijepo. Eto, to bi bilo to
ovdje iz etno sela Stara Čivija. Nadam se da vam se svidjelo. Ništa, ako vam se ovo sviđa, lajkujte, zapratite moj kanal. Ćao, do nekog narednog izleta. Pozdrav!